Razdvajanje majke i oca u obitelji je teška i srceparajuća situacija koja može imati trajne posljedice za sve uključene. Majka ostaje tužna i sama, pokušavajući se sama nositi s izazovima odgoja djece, dok otac odlazi, ostavljajući za sobom prazninu koju nije lako ispuniti. Djeca su uhvaćena u sredini, prisiljena prilagoditi se novoj stvarnosti u kojoj njihovi roditelji više nisu zajedno. Kao profesionalac, važno je prepoznati emocionalni danak koji ova vrsta odvajanja može uzeti za obitelj. Ključno je pružiti podršku i vodstvo kako bi pomogli majci i djeci da se nose sa svojim osjećajima gubitka i napuštenosti. Savjetovanje i terapija mogu biti dragocjeni alati koji im pomažu da prebrode ovo teško vrijeme i pomire se s novom obiteljskom dinamikom. Također je važno riješiti sva pravna pitanja koja mogu proizaći iz rastave, poput dogovora o skrbništvu i financijske potpore. Osigurati da majka i djeca imaju resurse koji su im potrebni da krenu naprijed i ponovno izgrade svoje živote ključno je za pomoć u izliječenju od boli rastave. U konačnici, kao profesionalac, važno je ovoj situaciji pristupiti s empatijom i razumijevanjem, prepoznajući složene emocije i izazove koji dolaze s odvajanjem obitelji. Pružanjem podrške i smjernica, možemo pomoći majci i djeci da prebrode ovo teško vrijeme i krenu naprijed prema svjetlijoj budućnosti.